Poput svojih prethodnika, na Badnje jutro, nadbiskup Mate Uzinić i gradonačelnik Marko Filipović sa suradnicima zajedno su doručkovali. Našli smo se ovdje danas da se čestitamo Badnji dan, ali isto tako da zaželimo najljepše želje za predstojeće blagdane. Prije svega Božić i sretnu, uspješnu i zdravu i veselu, nadam se, 2023. godinu. Badnje jutro koje odiše zajedništvom i ljubavi, prilika je da se sjetimo i onih koji toplinu svog doma ovih dana nemaju. Ovom prilikom ja se želim zahvaliti nadbiskupu i nadbiskupi na inicijativi oko pomoći migrantima koji su u stvari u jednoj životnoj situaciji koja ih je natjerala na tako dug i neizvjestan put, jednu točku svoga puta našli u Rijeci. Evo, stvarno bez pomoći nadbiskupije ne bi uspjeli pomoći tim ljudima u potrebi. Pomoći bližnjima, čak i potpunome strancu u nevolji, djeluje nesebična ljubavi koju bi svi trebali njegovati. Mi smo jedan i drugi poslani služiti istim ljudima, a Bog je u Božiću došao da bi služio ljudima, pa je tako zapravo Božić posjetnik ponajprije za nas, da je naše poslanje, naš poziv služenje. A nam ovi božićni dani budu nadahnuće kako bismo svi bili bolji ljudi i u drugima mogli prepoznavati čovjeka i poslužiti tom čovjeku. Nakon doručka u nadbiskupijskom domu, predstavnici grada Rijeke uputili su se i u svetište Majke Božje Trsatske na tradicionalno predbožićno čestitanje.